Mihao, sretna nova godina, godina zeca. Eto, hotel Osijek je još jedini koji ima ovako osvjetljeno zdanje. Izgleda su oni jedini računali na kinesku novu godinu. A šta ćete vi raditi za kinesku novu godinu? Evo, ja idem malo pogledati šta se događa po osječkim klubovima. Ali prije odlaska u klubove htio sam snimiti kako napokon pada snijeg ovdje u Osijeku. A ono snijega, kad bi ga zgrabili iz cijelog grada, jedva bi bio za snješka, onak toliko o osječkom snijegu. Vidjet ćemo noća šta će biti. Možda napada jedno pola metra kao što su najavljivali. Poslije jučerašnje zabavno sportsko glazbene večeri, evo, jutro sam pogledao, snijeg je malo padao, ali evo, već se sve otopilo, nema ništa od skijanja ove godine, izgleda. Prebacio sam se u gradski vrt koji, recimo, stadion se malo još čisti, ono oko linija i tako dalje, priprema se sve za utakmicu Osijek-Rijeka. A ovdje sam i u sportskoj dvorani Gradski vrt, gdje se održava još jedno od zanimljivih streljačkih događanja, naime SSF, 10 metara, zračni pištolj, zračna puška, međunarodno natjecanje. I ovim se događajem Osijek definira kao jedno od poznatijih svjetskih streličarskih, ako se to tako kaže, centara. Zanimljivo, evo, malo sam izašao van, čekam jedno od finala koje se održava danas. Vidjet ćemo kako će to proći. A i vidjet ćemo hoće li snijeg još malo pasti ili neće. Ništa od onih obećanih 50 cm snijega. 5 metara neće definitivno biti, ali nema tu ni centimetra. Idemo vidjeti šta se događa u dvorani. Good morning, sun. How are you, skies above? Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun. How are you, skies above? Gee, it's great to be alive and in love. Good. I eto, još jedan zanimljiv streljački turnir je za nama. Poveznica na ovaj događaj je u prilogu videa. A ja idem dalje, idem
još malo pogledat hoće li past snijeg. Danas je subota i moram ići napraviti ovaj video da bi ga pogledali za kinesku novu godinu. Eto, sretna vam godina zeca. I to je to u ovom videu. Vidimo se u sljedećem videu.